Čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime vlade Županije Zapadno-Hercegovačke na današnjoj svečanoj sjednici Gradskog vijeća grada Širokog Brijega, a povodom obilježavanja Dana grada i blagdana Velike Gospe, naše nebeske zaštitnice. Naš grad i naša županija imaju bogatu i slavnu prošlost koju čuvamo i njegujemo, našu povijest, kulturu, tradiciju, identitet. Da se ponosimo i našom vjerom koja nas je držala kroz mnoge teške trenutke u povijesti koja će nas nadahnjivati i biti temeljni oslonac u našoj budućnosti. Naša je obaveza i odgovornost da bogata kulturna baština i neprocjenjive prirodne ljepote i nacionalne vrijednosti budu sačuvane za buduće generacije. Kroz održiv razvoj, ulaganja, obrazovanje, infrastrukturu, brigu za okoliš, možemo i trebamo stvoriti temelje za blagostanje naše zajednice. Naša vizija treba biti usmjerena prema naprijed, prepoznajući potrebe današnjeg vremena i pripremajući se za izazove budućnosti. Učinkovita suradnja između svih razina vlasti, organizacija i građana treba stvoriti održivo okruženje koje će poticati rast i napredak cijeloga društva, te nas inspirirati da nastavimo raditi zajedno kako bismo Široki Brijeg i našu županiju učinili još boljim i godnijim mjestom za život i rad. Široki Brijeg i Županija Zapadno-Hercegovačka su od izuzetno nerazvijenog područja u posljednjem periodu, poslijeratnom periodu, postali perjanica gospodarskog razvoja Bosne i Hercegovine, na što smo posebno ponosni, a mi predstavnica svih razina vlasti trebamo omogućiti da poduzetnici mogu ostvariti svoje poslovne ideje i poduhvate sa što manje administrativnih barijera i prepreka. Učinkovito i dobro organizirana javna uprava temelj je za ostvarivanje ovih ciljeva uz moderno i svrsishodno školstvo koje treba osigurati konkurentnu radnu snagu za 21. stoljeće. Ovo ćemo u narednom periodu ostvariti provođenjem digitalizacije u tijelima javne uprave i kurikularnu reformu u školstvu. Poseban naglasak dajem na pitanje socijalna pitanja na području naše županije, potičući pronatalitetne politike na temelju koje su temeljni uvjet opstanka i gospodarskog razvoja našeg društva, pri čemu ističemo novčanu naknadu za treće i svako sljedeće dijete u obitelji. Treba istaknuti da je Široki Brijeg posebno pozitivan primjer glede pozitivnog prirodnog prirasta u tijeku 2023. godine. Ovom prilikom želim naglasiti važnost i prepoznatljivost sportskih klubova našeg grada i županije koji svojim djelovanjem u najboljem svijetu promiču naše vrijednosti kako i pozitivne primjere za naše mlade naraštaje. Široki Brijeg i naša županija Zapadno-Hercegovačka imaju u svijetu i obećavajuću budućnost koju trebamo graditi zajedno, razvijati se i napredovati u svim životnim područjima, oslanjajući se prvenstveno na vlastite snage, promovirajući sposobnost, stručnost i kompetencije kao ključne parametre vrednovanja, te zahvaljujući marljivosti i kreativnosti naših ljudi ostvariti sve svoje lokalne i nacionalne ciljeve. Na kraju želim svima čestitati Dan grada Širokog Brijega i blagdan Velike Gospe. Neka nas ona prati svojim majčinskom ljubavlju, zagovorom kod Boga, izvoli mir, zdravlje, sreću i blagoslovu. Hvala vam na pažnji i ugodan dan svima.